Ujutru umjereno oblačno, na istoku hladniji, ponegdje usla, mraz, u ostalim krajevima toplije, oko rijeka i po kotlinama ponegdje magla. Tokom dana toplije uz dalje na oblačenje koje donosi povremenu kišu u južne i zapadne, a krajem dana i u ostale krajeve. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 10 do 17 stepeni, dok će sutra biti od 12 do 19 stepeni. U srijedu toplo, promjenjivo i vjetrovito vrijeme. Na jugu i zapadu će povremeno padati kiša, u ostalim krajevima će biti promjenjivo u smjenu sunčanih i oblačnih perioda. U noći kiša jača na jugu i zapadu, a zatim će se kiša premještati ka istoku. Najviša dnevna temperatura bit će od 16 do 24 stepena. U noći sa srijede na četvrtak vjetrovito uz jaču kišu koja će se premještati od juga i zapada ka istoku. Tokom dana suvo u sunčane periode. Najviša dnevna temperatura bit će od 15 do 23 stepena. U petak će biti umjereno oblačno uz slabu kišu samo ponegdje, a u ostalim krajevima sunčanije. Duvat će umjeren, ponegdje jak južni vjetar. Najviša dnevna temperatura bit će od 19 do 25 stepeni.